Kardinal govornika, molim vas, svi koji se budu obraćali skupu da budu kratki iz nekoliko minuta, da se ovo ne bi trebalo u nedogled. Dobro, dobro. Evo, čast mi je zadovoljstvo najaviti sljedećeg našeg govornika, gospodin Bore Barešić, je li je tu? Je li tu gospodin Bore Barešić? Dobro, pozdravimo ga, jedin veliki pjesmu. Bore Barešić, predsjednik Saveza udruga posla Hrvatske, iz Osijeka. Gospodin Barešić, molim. Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, drago mi je što sam ovdje među vama, samo mi je to drago, nije mi drago što sam ovdje kraj ovog spomenika, nije mi drago, bilo tužan sam bio kad sam dolazio ovamo, bio sam na 100 prosvjeda i skupova, tri put su me legitimirali kao kriminalca, uveli su me kao i sve vas. To, ja mislim, novija hrvatska povijest ne poznaje. Nije bitno, neka pišu. Predstavit ćemo im se, nek se uzmu kamere, nek nas snimaju. Ima nas dovoljno da nas mogu zapamtiti. Dolazeći ovamo, ovim cestama, ovdje sam, vjerujte mi kako su nas vodili, očekivao balvane. Na to smo navikli ovim krajevima. Oni su stavljali balvane, mi smo ih skinuli. Oni stavljaju spomenike, mi govorimo istinu o tim spomenicima. Mi govorimo istinu da je to četnički spomenik. Ovdje nije bilo ni jednog antifašista. Ovdje je bila dinarska četnička divizija pod vodstvom popa Momčila Dujića koja je kleo hrvatske svećenike na bijelom ražnjem pekao. Kad ih ispeče, onda su im glave stavljali za ukras dok su orgijali na hrvatskim stanovništvom. Ja bi ovo mjesto usporedio s mjestom s kojeg ja dolazim. Ja dolazim iz Osječko-baranjske županije, isti pokolj, samo 50 godina poslije toga bio u Dalju. Uništili su policijsku postaju, poklali su policajce, poslije toga civile. Točan scenarij kao 41. Nije im to ništa novo. Zato vas molim, ovaj spomenik, oni dižu, ali mi moramo dolaziti, mi moramo se ovdje pokloniti blizu, pokloniti žrtvama Srba iz 41. Jer spomenik je memorijalno sjećanje. To je sjećanje ne na njihov antifašizam, jer tu nije bilo ni jednog antifašiste. Zato su 95. prebacili na 22.6. jer ih je bilo sramota prave partizane da četnici da uzimaju taj datum kao dan ustanka naroda i narodnosti. To je bio ustanak protiv hrvatskog puča koji su klali. To je bilo čisto klanje. I zato vas molim na kraju, dolazimo ovamo svake godine, dolazimo blizu tog spomenika da bi se tih žrtava prisjetili, da bi im odali počast i da naša